Razumim i stvarno ja ne razumim kako, mislim, te ženske puste jutro koliko je vas sve zovu, mislim, što si niša, šta je to, mislim, ovo, ono, ženske puste. Ovo je bila sedma, ja svidok. Dakle, biće čule da sam od prije 2 godine udovac, pa onda A, ispričavam se, malo sam se našalio, ali eto, eto ovaj. Ovdje su ovi pokali, recimo, vrijedni po meni regionalno prvenstvo. To je, igralo se u raznim varijantama, broja klubova u kojima su učestvovali i klubovi iz Bugarske, iz Srbije, BH, Crne Gore, Slovenije, Mađarske, Austrije i Hrvatske. Meni to baš regionalno, skoro je europsko. Je, ali ovo sam nabroja, tijekom godina se mijenjao broj učesnika, pa nisu svi ovi sudjelovali u svakom prvenstvu, ali uglavnom klubovi iz Srbije, BH, Slovenije i tako dalje, oni su igrali nas u svim varijantama i Nada je osvojila, ne bi tija biti precizan, ali recimo 6-7 kupova, Nada je sigurno osvojila 4-5. Tako da, ovaj, Šertartalja, ja bi... Regionalna, takozvana regionalna liga. Ja bi vas ipak zamolio da se ukladno, po meni Nada je timbar, pečat, znak raspoznavanja ovog grada, da ipak malo više govorimo o vašoj mladosti, o vašim početcima kao ragbijaša, odnosno o početcima kluba Nada. Prije svega, da li znate, da li se sjećate, da li je to u monografiji, ja sam monografiju prelista do duše, nisam baš puno čitao, zašto Nada, otkud ime Nada i... Aha, dobro, kad smo prije smo spomenuli onaj trojac, trojicu koji su bili osnivači kluba, i mi smo tada obilazili grad, kao i uvijek što se obilazi grad, odnosno šport kojeg je vodija gospodin Barišić. I kad smo došli po 10. put kod njega, on bi nam uvijek nešto obećao, pa dođete sutra, pa dođete preksutra, pa ovo, pa ono. Danas se riješi, on je nazva predsjednika športskog društva Nada, koji je tada u svojim redovima ima rukomet, ženski, muški, nogomet i ne bih znao reći još koji sport. Kao sekcije. Kao sekcije, da. Predsjednika Kazinotija. I njemu je rekao na telefon, ja se sjećam, bilo sam njega u kancelariji, kaže, slušaj, poslaćemo ti ova dva ragbijaša, pa se ti s njima dogovori kako ćete ih primiti u Nadu, a ja ću vam nakazati 50.000 dinara. A, da, da. I kako je oprostite, Kazinotija, preveliki novci za ta vremena ili veliki? Za nas u to doba su to bila veliki, mi smo bili mladi ljudi, 17-18 godina. To je bila dobra para. Ne prevelika, ali je bila dobra, što evidentno dokazuje i motivacija gospodina Kazinotija da nas odmah primi i bio je zadovoljan, ali Kazinotija je bio dobar čovjek i volio šport. I tako smo mi, zahvaljujući njemu, ušli u športsko društvo Nada. Mi smo uglavnom se onda pripremali za studije. Ganza je jedini ostao u Splitu, Pavković je išao u Zagreb, ja sam imao ići u Ljubljanu. I spasilo je stvar što se tada vratio iz vojske u 10. mjesec te godine, znači krajem godine, već smo godinu dana skoro postojali. Vratio se iz vojske Mihovil Rađa. Mihovil Rađa koji je prije toga 4,5 godine igrao kao student u Zagrebačke mladosti, odnosno Mladost je bila najstariji i danas je još to dobar klub. Bila je prvi klub u Hrvatskoj osnovan, znači najstariji klub u Hrvatskoj je Akademsko sportsko društvo Ragbi Mladost. I Rađa se vratio u Split i preuzeo je u biti sve vodeće funkcije od igrača, trenera, kapetana, momčadi. Imali smo predsjednika gospodina Emila Oštrića kojeg je on doveo iz Auto Hrvatske i koji nam je puno pomogao, pokojni Emil, koji nam je puno pomogao u tim prvim danima. Ali Rađa kao već stariji od nas 10 godina, pravnik, iskusniji,
bivši stariji športaš, on je unija motiv, dušu i uz njega je klub išao iz dana u dan vidno naprijed. Tako da već 2 godine po osnivanju kluba je Nada osvojila prvo prvenstvo Jugoslavije, koje se onda igralo u ragbiju 13. Evo ovdje slika 62. To je zadnje prvenstvo koje se igralo u varijanti igre 13, ragbija 13. A ovaj... Ragbi 13 znači samo da je momčad imala 13 igrača. 13 igrača i malo su drugačija pravila nego ova. I danas, malo drugačije. Da, dosta. Drugačija su tako da danas su to 2 igre. To je, ima igra 13 se zove, da. A ima ragbi 15.